pitanje konkretno izrazito, tko je trenutno i odgovorna osoba u regionalnom centru čistog okoliša? Točno, danas 10 mjeseci. Mi imamo tu dva aktera, inače ova dva saborska zastupnika ovih performansa, koji nakon 10 mjeseci danas reagiraju, a na izvorišu informacije. Kao saborski zastupnici. I još ću jedan detalj posjetiti, za koji naravno manje vas zna, ali dragi Ante sigurno zna. Na samom sastanku su okvirno dogovorena i dva buduća projekta. Do kraja godine, 17. trebamo izraditi plan gospodarenja otpadom, idejni projekt sanacije sa geodetskom podlogom i studiju utjecaja na okoliš. Pa šta je problem ove županije? Čime županija ova upravlja? Upravlja sa gospodarenjem otpadom. Kako upravlja? Upravlja po sistemu da mi govorite da će biti izgrađeno, nemate ni pravomoćne građevinske dozvole ni za pretovarne stanice ni za Lećevicu. To problem neće biti ni moj, ni županov, jer bit će župana i gradonačelnika Vrgorca i nakon nas, što smo rekli na zajedničko sastanku. Ali će biti problem ovih građana i priznajte što se tiče Lećevice da mi znamo reći istinu našim građanima. Jer mene građanin u Vrgorcu pita šta će s otpadom 2022. godine.